oko migranata, molim vas, i WhatsApp poruka koje su objavili neki mediji. Evo, možete nam za početak, jesu li te poruke autentične? A to mi ne možemo znati. Vidio sam ovu objavu. Vidjeli ste da je i Ministarstvo unutarnjih poslova odgovorilo na upite medija. Mislim da, barem ću ja sugerirati svojim kolegama i kolegicama iz službe za odnose s javnošću da sve to, taj naš odgovor objavi, da se vidi zapravo o čemu se tu radi. Dakle, kako mi gledamo na to pitanje. Prvo, ono što treba znati, operativna akcija Koridor nije nikakva tajna operacija i ona se provodi vrlo intenzivno, evo, u zadnjih 5 godina. Dakle, to je akcija koju provodi hrvatska policija protiv krijumčara migranata. Zašto protiv krijumčara? Zbog toga što realno, u realnom životu, nitko iz Bliskog istoka ili sa sjevera Afrike ne može znati koji su to putevi, puteljci kojima se ilegalno može ući na teritorij Republike Hrvatske ili kretat preko Gorskog kotara ili ne znam nija kojih sve pravaca kroz Hrvatsku, da mu netko u tome ne pomaže. Taj koji mu pomaže i ti koji mu pomažu su krijumčari migranata, vrlo organizirana skupina na međunarodnoj razini, čije centrale su uglavnom izvan Republike Hrvatske, i na godišnjoj razini u Hrvatskoj se uhiti oko 1000 tih krijumčara, svako od njih barem 10, a nerijetko i više migranata vodi kroz te ilegalne puteve kako bi došli do zemalja koje su njihova krajnja destinacija. Vrlo ozbiljno pitanje sa kojim se Europska unija, Europska komisija sve intenzivnije bavi, pa i zbog podataka i iskustava koje je sa njima podijelila hrvatska policija. Dakle, hrvatska policija radi svoj posao u zaštiti granica Republike Hrvatske, vanjskih granica Europske unije, vanjskih granica Schengena 24 sata dnevno, uglavnom noću, jer se noću te skupine prebacuju da li preko Save, da li preko Plješevice, dakle na području nekoliko naših županija koje su tu najviše